Ivana Mrčela odrasla je uz roditelje koji su obožavali Elvisa i Pleterse. Uskoro je počela gledati filmove iz 40. godina prošlog stoljeća i zaljubila se u to razdoblje. 7 godina vjernosti, to mi je film koji valjda znam već na pamet. Sve to rezultiralo je time da Ivana danas izgleda kao da je izašla iz 40. Obično žene starije su onako, Isuse, povoga, ko iz naše mladosti, uvijek su lijepi komentari. Iako biste mogli pomisliti kako je Ivana osamljena u svojoj strasti, 40. su trenutačno pravi hit. Vratimo se sad nakratko u to povijesno razdoblje. Američki vojnici koji su se za vrijeme Drugog svjetskog rata nalazili daleko od svojih domova, trebali su utjehu kako bi lakše dočekali novi dan. I onda su tako kao nekakav njima motiv da bi se što jednostavnije i lakše prošli to razdoblje ratovanja, su lijepili postere sa djevojkama koje su bile u američkim odoricama, to jest vojnim odoricama. Njihove slike vojnici bi stavljali na zid, odnosno na engleskom bile su pinned up. Te djevojke bile su redom glamurozni modeli, manekenke i filmske glumice koje su proglašavane seks simbolima tog vremena. To je period koji se moglo se isfurati da onako tu odjeću nosiš tokom dana i tokom večeri, ali da si uvijek onako dotjeran i nekako ženstven. Meni se iskreno jako dopada. A način šminkanja jedna je od najvažnijih stvari koje morate savladati želite li postići taj pin-up izgled. Moramo priznati, nama izgledalo kao da na njega treba izgubiti sate i sate, no djevojke nas uvjeravaju suprotno. Danas mi je bilo potrebno, ne bi vjerovali, ali samo 30-40 minuta, zato jer sam se žurila, ali eto kad idem van onda se potrudim malo dulje, zato jer to je ipak neka vrsta ovoga mog rituala, pa ajmo reći da radim to dosta sporo i pedantno. Odlike ljepote tog vremena su pročišćeni ten i jednostavnost. A za nokte je bitno da su uredni i njegovanice. A naravno tu je i styling. U Hrvatskoj do ovakvih odjevnih predmeta nije lako doći. Mamin ormar stari dok je bilo u mojim godinama, bakin ormar, uvijek se nađe pokoj sitnica, tako da se uvijek to nešto iskombinira. Uvijek je maksimalno istaknut struk, istaknuta je ljepota, make-up, frizura. Izgledaju nedodirljivo, izgledaju drugačije i onako nekako ljudi imaju neko strahopoštovanje prema njima kad ih vide. Odjeća tog doba isticala je sve najbolje na ženi, priča nam Ivica Skoko. Modni dizajner poznat je po tome da inspiraciju nerijetko potraži upravo u 40-ima. Dosta žena iz javnog života koje odjevam nalazim inspiraciju u tome ako su u pitanju neki crveni tepisi ili neki eventi i događanja di se trebaju pojaviti drugačije. Među svjetskim zvijezdama predstavnice novog trenda su pjevačice Christina Aguilera i Katy Perry, te burleskna umjetnica Dita Fontiz. Koliko je pin-up u svijetu popularan, potvrđuje činjenica kako se razvilo cijelo tržište ovakvih modela. Kod nas ta vrsta modelinga nije baš još toliko popularna i razvikana, dok je vani zapravo ovoga dosta, ajmo reći, popularna. Ivana surađuje s brojnim inozemnim dizajnerima i agencijama. Svaka žena zapravo lijepo izgleda sa takvom frizurom, takvim make-upom, takvom odjećom. I baš zato djevojke predviđaju da će se ovaj trend dugo zadržati.